Dobro večer, dragi gledatelji. Gledate emisiju Pravedno, a sa nama je, na moje veliko zadovoljstvo, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospodin Zvonko Milas. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Evo, možete nam reći za sami početak kako se osjećate na Posavskoj televiziji? Izvrsno. Ugodno iznenađen svim ovim što sam vidio i jako mi je drago da ste me pozvali. I evo, imat ću priliku kroz Posavsku televiziju predstaviti svoj ured i reći nekoliko riječi o onome što radim. Hvala vam na pozivu. Da, nama je drago da ste vi večeras ovdje sa nama. Evo, možete za sami početak reći našim gledateljima tko je to zapravo Zvonko Milas? Kako je počela vaša karijera, vaš životni put? Moja karijera? Pa to je počelo onako dosta davno, prije 56 godina. Dakle, a moj život je počeo u Vukovaru gdje sam se rodio, dakle gdje sam živio sa svojom obitelji, s roditeljima, s bratom, gdje sam završio jedan dio škole, drugi dio u Osijeku, gdje sam se zaposlio, oženio, dobio sina, dakle živio sve do rata. Onda rat, o kojem znate, nažalost, je rat na sve, ili na sreću, proživio sam u Vukovaru, s padom Vukovara otišao sam i ja iz Vukovara, ponovo se našao s obitelji, radio u Hrvatskoj vojsci, različite dužnosti, na koncu završio u Saboru Republike Hrvatske kao saborski zastupnik i evo danas kao državni tajnik u Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Ukratko. A Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Možete li reći koja je to funkcija, djelokrug rada, evo ukratko nešto? Pa evo ovako, kratko, onako štreberski, dakle da naši gledatelji to najbolje shvate. Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, kako mu samo ime kaže, je središnje državno tijelo u državnoj upravi, nadležno upravo za pitanja koja se tiču svih Hrvata koji ne žive u domovini. Dakle, središnji državni ured je upravo tu da bi na neki način koordinirao sve ono što se zove suradnja, sve ono što se zove veze sa Hrvatima iz Republike Hrvatske, da na neki način kroz različite aktivnosti, projekte, programe osmišljava na koji način učvrstiti, povećati taj odnos, odnosno tu vezu koju imamo s našim ljudima, a sve to u cilju unapređenja odnosa, sve to u cilju očuvanja onog što naši ljudi čuvaju, dakle, tamo u sredinama u kojoj žive, to se zove hrvatski identitet, sve u cilju pomoći, dakle, opstanka, neodlaska, dakle, svega onog što se svakodnevni život našeg naroda u Bosni i Hercegovini i onog što naša nacionalna manjina u 12 europskih država čini, a to je, dakle, ono, kultura, baština, očuvanje, onog što je najbitnije, dakle, hrvatskog jezika, dakle, svih onih vrijednosti prema kojima se mi prepoznajemo kao Hrvati. To je otprilike ukratko rezime onog što ured čini, dakle, središnje tijelo državne uprave koje brine o Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Tih Hrvata izvan Republike Hrvatske, pretpostavljamo, ima mnogo. Kakvi su? Gdje ih ima najviše? S kim imate najbolju suradnju, ajmo reći? S kim ste se najviše povezali? Točno. Danas kada su najrazvijenije zemlje svijeta, dakle, kroz kulturu multinacionalnih kompanija, kad tek počinju stvarati svoje iseljeništvo, mi možemo slobodno reći da je Hrvatska u svjetskom vrhu, dakle, po tome što je, ne samo po broju, dakle, proporcionalno broju stanovnika u Hrvatskoj, nego po neki način organiziranosti i ujedinjenosti svog naroda. Dakle, mi imamo od Amerike do Australije, od Italije do Švedske preko 3 miliona Hrvata. Imamo preko 250.000 Hrvata koji žive kao nacionalna manjina, rekao sam već, po 12 europskih država. Imamo po zadnjem popisu preko pola miliona Hrvata koji žive kao konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini, dakle blizu 4 miliona Hrvata koji su strašan potencijal, strašno bogatstvo. I danas više ih ne možemo promatrati, barem onaj dio Hrvata koji se odnosi na ljude koji žive preko oceanskim zemljama pa u Europi, ne možemo ih promatrati u svjetlu onog iseljenika, onog Hrvata koji je otišao prije, ne znam, 50, 70 ili više godina,
gdje u njemu traje ona nostalgija, tuga i tako, to uvijek postoji. Ali danas je to kroz tehnologiju, kroz sve ono što je danas svijet dosegao, nešto drugo. Dakle, danas te sve nekad, nazovi slabosti, možemo iskoristiti da postavimo naše prednosti. Dakle, to što nas ima po cijelom svijetu, možemo iskoristiti u ono, svjetsku pokrivenost hrvatskim narodom, odnosno u našu mobilnost. To što nam je, nažalost, rat napravio, da danas nema industrije ni ovdje, recimo, ni u Vukovaru, ni bilo gdje drugi, moramo gledati kako iskoristiti da se bavimo, recimo, ne znam, ekološkom proizvodnjom. Imamo prekrasno more kako nema nigdje na svijetu, dakle imamo djevičanski turizam. To što imamo puno pametnih ljudi, druge, treće generacije koje su završili visoke škole, koje imaju danas funkcije u različitim zemljama svijeta, trebamo iskoristiti, ne govorimo samo o odljevu hrvatskih mozgova, nego da govorimo o jednom, ne znam, trustu hrvatskih mozgova koji postoji u svijetu, kojeg možemo iskoristiti na dobrobit i domovine i svih tih ljudi koji tamo žive. Dakle, ima nas jako puno, moramo se nekako uvezati, moramo se ojačati, ali prije svega moramo vratiti ono što je, čini mi se, kroz ovih 10 mjeseci koliko se bavimo ovim poslom, nestalo, to je ono povjerenje, to je ona fina linija koja je uvijek vladala između naše zajednice izvan domovine i domovine. Dakle, to je ono povjerenje koje, bojim se, da je nestalo. Dakle, vi ste mladi, ali kad se stvarala Republika Hrvatska, kad se stvarala nezavisnost, to je bilo toliko uvezano i toliko čvrsto da se tad vidjelo što znači u stvari iseljena Hrvatska, što znači Hrvati izvan Republike Hrvatske. Tijekom godina nakon rata to je polako preraslo u, pa usudim se reći, u jednu zanemarenost možda s naše strane, ali u jedno nepovjerenje koje iz različitih razloga, od, ne znam, neću danas govoriti o negativnostima, ali jednostavno se dogodilo. Na nama je danas da to ponovo vratimo, da uspostavimo jedan zdrav odnos s tim ljudima, da im pokažemo da je to njihova domovina, da im pokažemo da ih ne trebamo zbog novaca, nego da ta domovina ima potencijale i da te potencijale treba iskoristiti, da i obostrane koristi i zadovoljstva, pa da izgradimo zemlju zajedno, dakle, ne zato da se oni moraju vratiti, nego zato da, recimo, njihova djeca doista dobiju želju da se vrate i žive u našoj domovini. Jeste, evo, mnogi, evo, ja sam svjedok i ja sam mlada, mnogi imaju želju da se vrate u Republiku Hrvatsku, pa ja se nadam da će te prilike za nas i biti. Ja se iskreno nadam i vjerujem u to. A evo, sigurna sam da su mnogi projekti za vas. Da li, da se vratimo, da napravimo jednu malu retrospektivu. Šta bi vi izdvojili, što je po vama nekako najznačajnije? Pa prije nego kažem nešto o projektima, htio bih samo reći da dakle, svi ti projekti imaju za cilj, dakle, ovaj, na neki način unaprijediti položaj Hrvata, bez obzira gdje žive, dakle, bez obzira koji su njihovi problemi kad govorimo, dakle, o narodu koji je u Bosni i Hercegovini, najveći problem upravo što ste spomenuli, iseljavanje. Dakle, treba im omogućiti da ostanu u mjestu u kojem su se rodili, treba im omogućiti da završe školu, treba im omogućiti da studiraju i na koncu ono što je najvažnije, treba im pomoći da nađu posao. Radno mjesto je ključ onoga što se zove opstanak, što se zove opstojnost jednog naroda i u tom smislu radimo različite projekte zajedno sa lokalnim upravama, s općinama, sa županijama koje doista imaju za cilj i pomoć ljudima, recimo, u trećoj dobi da se brinu, ali i ta briga oko njih naravno da traži radno mjesto. Dakle, pokušavamo funkcionalno spojiti jedno s drugim, a iznad svega pokušavamo kroz sustav obrazovanja, dakle kroz stipendiranje mladih ljudi, pomoć da ti ljudi doista završe škole, da završe fakultete i da svojim znanjem, vještinama koje će steći, dakle, nadamo se sutra na radnom mjestu koje će dobiti, pomognu, dakle, u tome da prosperitet, da oplemenjenje svih vrijednosti koje imaju oko sebe, jer Bosna i Hercegovina definitivno ima potencijale koje se mogu iskoristiti, koje moramo iskoristiti svi zajedno i mi to moramo jednostavno skupa zajedno, jer mi smo jedan narod, dakle, imamo zajedničku povijest, imamo zajedničku sadašnjost, čeka na zajednička budućnost, jednostavno naslonjeni smo jedni na druge, nužni smo jedni drugima, ne smijemo jedni bez drugih, niti možemo o tome razmišljati. Kad opet govorimo o našoj manjini, onda je to specifična priča. Nije isto, recimo, biti Hrvat u Italiji ili, recimo, Hrvat u Austriji, ne znam, u Slovačkoj, u Mađarskoj. Ili u Brčko distriktu. Pa, recimo, točno tako. Dakle, problemi su specifični, ovisno o pravima, ovisno o sredinama u kojima žive. I mi se trudimo, dakle, da kao središnji ured
pokušamo ona prava koja proizilaze iz zakonodavstva zemlje u kojoj žive da naš narod, odnosno naša manjina doista i uživa ta prava, a s druge strane trudimo se da kroz sve ono što sam govorio, dakle kroz učenje jezika, kroz kulturnu baštinu, dakle sve ono što se zove hrvatski identitet, da zadržimo onaj duh hrvatstva tako da se oni mogu prepoznati kao narod. Isto tako i za naše iseljenike koji su u prekooceanskim zemljama, dakle najbitnije je taj jezik. Nestankom jezika nestaje i ono što se zove prepoznavanje, odnosno pripadnost jednom narodu. I shodno tome pokrenuli smo i tečaj koji se zove Kroatikum, dakle to je tečaj učenja hrvatskog jezika koji je donedavno bio 2 semestra. Mi smo ga podijeli na 4 semestra kako bi doista, a ima interesa, vjerujte, tu dolaze mladi ljudi iz Australije, iz Južne Amerike, dakle Hrvati, druga, treća, pa i peta generacija, koji žele naučiti hrvatski jezik i mi smo im omogućili da ga nauče doista u takvoj mjeri da im hrvatski jezik ne bude prepreka. Dakle, da u svim situacijama, da li se to radi o školi, o poslu, o svakodnevnici, da taj hrvatski jezik bude njihov doista maternji jezik. I oni imaju veliku želju, dakle, velik postotak njih želi ostati u Hrvatskoj. I tu treba poraditi dosta na pitanju promjene zakona o državljanstvu, kako bi što lakše dobili to državljanstvo, kako bi što lakše ostvarili ono čemu teže, a to je ostanak u domovini njihovih predaka. I samim tim pomoći će to i našem gospodarstvu i onome o čemu stalno pričamo, da naši mladi ljudi, mladi Hrvati odlaze školovani, napuštaju domovinu. S druge strane, evo, imamo priliku isto Hrvate, dakle, koji dolaze iz drugih zemalja, primiti u državljanstvo, oni hoće živjeti u domovini, moramo im pomoći, u tome moramo biti pri ruci. Uvjerena sam da mnoge mlade zanima, evo, koji je postupak dobivanja državljanstva? Koliko je to velika možda procedura ili pak nije? Pa gledajte, sada vam govorim o samoj tehničkoj priči, to je opet ovisno o tome gdje živite, da li ste, ne znam, u Boliviji ili ste, ne znam, u Minhenu. Dakle, u Boliviji gdje nemate veleposlanstvo, nego imate drugačiji put, dakle, dolaska uopće do našeg diplomatskog konzularnog tijela, pa do predaje, pa do ovoga, dakle, jedna tehnička priča koja dugo traje, pa onda do provjere i tako dalje. Dakle, mukotrpan put. Mislimo da se to može olakšati, mislimo da se to može skratiti. Dakle, trebamo pogledati uzore zemalja koji su to, po meni, jako dobro riješili. Tu moram, evo, istaknuti Sloveniju, koja, recimo, ima takav princip da ukoliko neko ima slovenske korijene i do svoje 36. godine zatraži državljanstvo slovensko, on ga dobije automatizmom, naravno s tim da nije terorista, da prođe određene provjere i tako dalje, ali dakle kod njih je to vrlo, vrlo lako rješava. Ja mislim da to tako treba urediti u Hrvatskoj i na taj način doći ćemo do nekakvih pokazatelja da li doista možemo naše iseljenike ne silom, ne pozivima vraćati, nego da li doista oni žele. Ja mislim da hoće, samo im treba omogućiti. Ima načina. Mi se evo nalazimo u Bosni i Hercegovini, pa ja ću se osvrnuti na Bosnu i Hercegovinu, na Hrvatu u Bosni i Hercegovini koji posjeduju hrvatske putovnice. Točno. Kakav je postupak za njih što se tiče dobivanja državljanstva i nekakvog, ajmo reći, prilagođavanja? Da li bi Hrvati bili prihvaćeni iz Bosne i Hercegovine u Republici Hrvatskoj? Pa to ću vam kratko odgovoriti. Dakle, Hrvatska bez Hrvata u Bosni i Hercegovini jednostavno ne može. Vi danas, vjerujte mi da ne znam, ali kad bi pokušali to istražiti, mislim da je strašno velik postotak ljudi koji dolaze, dakle, koji su porijeklom iz Bosne, Hrvata iz Bosne i Hercegovine, danas živi. Dakle, ja sam jedan od njih. Moji roditelji su 50. godina, dakle, negdje sredinom prošlog stoljeća oboje došli iz Hercegovine. Ja sam se sticajem okolnosti rodio u Vukovaru. Dakle, moji korijeni jesu upravo bosansko-hercegovački ili preciznije hercegovački, a takih, ja ne znam koliko ih, mislim da svaki drugi kojeg ja znam na koncu, puno ljudi s kojima sam bio u domovinskom ratu, kojih sam upoznao, i neki od najboljih doista vuku korijene, dakle, ili su direktno rođeni u Bosni i Hercegovini i hrvatski su državljani. Dakle, što se tiče naših Hrvata u Bosni i Hercegovini, pitanje je puno lakše, puno njih se i rodi u Hrvatskoj i samim rođen. Dakle, puno jednostavnije, ali velim, i danas u Hrvatskoj živi jako velik broj Hrvata koji su iz Bosne i Hercegovine, dakle, i ja se nadam da će taj broj i ostati takav, velim, jer mi jednostavno bez naroda koji živi u Bosni i Hercegovini ne možemo. Ostati mi smo ili barem porasti, mi smo jedan narod, slučajno živimo u dvije domovine i jednostavno isprepleteni smo i naslonjeni smo jedni na druge. Ja se nadam da ćemo iskoristiti te dvije domovine i udaljenosti da okrenemo ih u svoju korist. Slažem se, apsolutno.
Evo, svjedoci smo i u Austriji da ima puno Hrvata. Kakav je odnos Republike Hrvatske sa Austrijom? Naprimjer, upućena sam da ste u veljači bili u posjeti na 26. Hrvatskom balu koji organizira Austrijsko-Hrvatska zajednica za kulturu i sport. Točno. Pa evo, možete prenijeti našim gledateljima dojmove. Pa bio sam točno na balu koji organizira Austrijsko-Hrvatska zajednica za kulturu i sport. I ja ovom prilikom, ne znam da li vi gleda, pozdravljam i gospodina Piplicu koji je predsjednik zajednice. I naravno da je bilo sve lijepo i divno. Uvijek je lijepo naći se sa ljudima koji žive u našim zajednicima bez obzira gdje. Prvo bih rekao možda dvije riječi o Hrvatima, dakle, koji žive u Gradištu već skoro 6 stoljeća, ili to nije. Dakle, oni trebaju jednostavno biti nekakav, kako bih rekao, modus vivendi onoga što se zove upornost, onoga što se zove opstanak, ono što se zove čuvanje onoga što mi jesmo. Dakle, 6 stoljeća čuvati svoj jezik, svoje običaje, svoju kulturu, dakle, ne asimilirati se, dakle, doslovno u smislu da postaneš Austrijanac, nego uvijek ima to na obilježje Hrvata. Identitet. To je nešto nevjerojatno. Dakle, ono čemu Hrvatska mora težiti, to je, dakle, upravo stvaranje ovakvih zajednica kao što je Austrijsko-Hrvatska zajednica za kulturu i šport, gdje će se kroz različite oblike, dakle, športa, kulture, ne znam, umjetničkih nekakvih organizacija i bilo svega onog što se zove kultura, što je baština, dakle, a povrh svega jezika, očuvati upravo taj hrvatski identitet, dakle, ta vrijednost po kojoj se mi prepoznamo, dakle, spriječiti što se više može asimilaciju, odnosno nestanak Hrvata, kojih mislim da ima tamo jako puno, ako se ne varam, ima ih negdje oko 70.000. I njihova nevolja je u tome što nemaju mogućnost učenja hrvatskog jezika kao maternjeg, premda se u nedavno potpisanom sporazumu između Austrije i Hrvatske, dakle, sporazumu o kulturnom djelovanju, po jednom članku zakona može i treba tražiti, ali to moramo zajedno. Mora i Hrvatska, ali moraju i Hrvati koji žive u Austriji, moramo tražiti da taj hrvatski jezik se uči i podučava kao maternji. I nadam se da ćemo to uskoro i uspjeti, a jednostavno moramo držati suradnju, moramo držati jedni druge, moramo jedni druge vezati. Oni se moraju nalaziti što više sa našim Hrvatima koji žive u susjednim zemljama. Dakle, to i čine kroz ove balove, to rade i Gradišćanci. To je vrijednost onoga što se zove međusobna suradnja. Sve drugo je stvaranje, dakle, uvjeta koje mi u Hrvatskoj definitivno imamo potencijala koji, nažalost, još nisu iskorišteni. Ja očekujem da će ova vlada svojim mladim ljudima, od kojih neki dolaze iz ovih krajeva, koji su po meni vrsni poznavaoci onoga što rade, omogućiti i stvoriti sve ono, dakle, da upravo ti mladi ljudi, dakle, druga, treća generacija, jednostavno poželi doći u Hrvatsku i da traži doći u Hrvatsku kako bi ostvarila nekakav svoj životni put, neku svoju karijeru. Evo, lijepo je čuti dojmove iz Austrije i čuti kako čuvaju hrvatski identitet, ali sigurna sam da i, uvjerena sam, odavde sam, da i Hrvati u Brčko distriktu čuvaju hrvatski identitet, pa evo, morat ću vas pitati za posjetu prošle godine vas i vašeg izaslanstva za vrijeme tadašnjeg gradonačelnika dr. Ante Domića. Bili ste u posjeti njemu i njegovom izaslanstvu, to jest Hrvatskoj zajednici u Brčko distriktu. Točno. Pa evo, možete li prenijeti nam te dojmove, što je govoreno na tom sastanku? Točno, da, imate... Ste zadovoljni radom Hrvata ovdje? Imate pravo, da. Dobro ste upoznati s tim kud se krećemo i što radimo. Da, to je bilo prošle godine. Bili smo na sastanku kod tadašnjeg gradonačelnika gospodina Domića, gdje smo zajedno sa njegovim suradnicima, dakle, s gradonačelnikom i sa pripadnicima braniteljskih udruga uopće razgovarali o svemu tome što znači danas živjeti u distriktu Brčko, koji su problemi s kojima se susreću, dakle, konkretno na kakve prepreke u svemu onom što se zove biti Hrvat nailaze oni svakodnevno na životu. Dogovorili smo se za neku suradnju, dakle, ono što mi možemo ponuditi u nekakvom, kako bih rekao, brzom, kratkom nekakvom periodu, to su naši natječaji koji su tijekom godine, dakle, koji su vezani, ima posebnih natječaja vezanih za Bosnu i Hercegovinu, ima javnih poziva, gdje mi možemo na neki način pomoći da sve ono, dakle, ti projekti koji oni smišljavaju, koji njima na neki način olakšavaju, s jedne strane ih povezuju s domovinom, s druge im olakšavaju nekakve njihovo djelovanje ovdje i tu im možemo pomoći, to je najkraći put.
Ali mislim da moramo se malo čvršće i još više povezati. Jednostavno, evo, na ovakav način kao što je ovaj današnji i jučerašnji put, dakle ovo što prolazimo, doći konkretno na lice mjesta, vidjeti ljude, vidjeti njihove probleme i onda uočiti odmah na koji način najbrže možemo djelovati da bi im pomogli u tim njihovim nastojanjima da ostanu i žive ovdje, dakle gdje su rođeni i gdje su živjeli njihovi preci. Znači Republika Hrvatska je zadovoljna radom i Hrvatske zajednice u distriktu? Pa moramo biti zadovoljni. Dakle, velim, naša zajednica svugdje gdje postoji, kad kažete naša zajednica, onda to već puno smo rekli. Dakle, oni su doista zajednica, oni su doista zajedno, oni jedni druge drže, pomažu i to je već velika stvar. Jer sam pojedinac, gdje god živio, može biti najuspješniji, ali teško ćete ga vidjeti. A kad je zajednica u pitanju, onda to znači nešto drugo. Dakle, lakše se nastupa, lakše se traži, lakše se bori, lakše se probije. Kad si sam, teško čovjek ostvaruje nekakve rezultate, ali u zajednici može puno toga. Tako da smo sretni da su uvijek u zajednici. Ja se nadam da ćete vi u posjetu distriktu doći i ove godine, da ćemo produbiti tu suradnju neku. A evo i sami ste rekli za ulogu Hrvata iz Bosne i Republici Hrvatskoj, kakvu ulogu predstavljaju. Ali evo, svjedoci smo i puta Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Točno. Što mislite, koliko Hrvatska može tu pomoći? Jako puno. Dakle, možete jako puno. Pa jako puno. To vam je, ne znam koliko ste pratili rad nove vlade, nove sad je već blizu 5 mjeseci, koliko vlada traje na čelu sa gospodinom Plenkovićem. Da. Dakle, prvi njegov radni posjet je bio upravo Bosni i Hercegovini i tad je jasno i nedvosmisleno rekao da apsolutno podupire bosansko-hercegovački put prema euroatlantskim integracijama i da će Hrvatska svim svojim znanjem i iskustvom, jer Hrvatska je prošla jedan vrlo težak put kroz pregovarački proces prema Europskoj uniji, dakle, svim svojim resursima, svim ono što zna, što može, što ima, poduprijeti taj put. A u međuvremenu, dakle, otvaraju se bezbrojne mogućnosti kroz prekograničnu suradnju, kroz pristupne fondove gdje Hrvatska ima strašno iskustvo. Dakle, mi to kroz ured potenciramo, organiziranje radionica gdje ćemo mlade ljude iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine, pa i Vojvodine, Hrvate i ne znam bilo gdje drugdje, organizirati i pokušati ih educirati kako bi mogli sami pripremati projekte koje mogu aplicirati, dakle, za povlačenje sredstava. Nadalje, organizirati nekakvu obuku koja se zove sve ono kroz pregovarački proces, sva ona prava koja imaju kao narod, dakle, kao manjina, recimo, u Srbiji, jer Srbija isto ide kročitim putem, gdje mogu da doista onda snažno zagovarati sva ona prava koja su im zajamčena bilateralnim sporazumima i svim onim što kroz pregovarački proces mogu. Oni to za sada još uvijek, naravno ne svi, ali dobar dio njih ne posjeduje te znanje i tu upravo je tu Hrvatska, kažem, kroz svoje iskustvo, kroz ono, sve ono što zna, a i kroz ono što ima da im pomogne i da ih na tom putu nauči i da im da te vještine kako bi se sami lakše snašli kroz taj pregovarački proces. Smatrate li da je Bosni i Hercegovini možda put ka Europskoj uniji otvoren ili je pak popločan nekim brojnim preprekama? Evo, kao što vidimo, situacija nije baš idealna. Znate kako se ono kaže, da je put do pakla popločan dobrim namjerama. Tako i ovo, ali sam siguran i neki dan sam bio na sastanku u Neumu gdje smo govorili upravo o Hrvatima. Ali možete spominjati, naravno. Da, htio sam reći, dakle, Hrvati su definitivno za to i ja mislim da alternative nema. Da je to jedini put, jedino ono što Bosni i Hercegovini je potrebno. Na koncu deklarativno svi to zagovaraju, ali mi čvrsto stojimo, dakle, iza toga da naš hrvatski narod, koji to jasno i nedvojbeno izražava i zagovara, mi čvrsto stojimo iza toga i bit ćemo im na tom putu od pomoći u svakom pogledu. Najviše dužnosnici vlasti iz Republike Hrvatske, na primjer predsjednica Kolinda, premijer vlade, znači Andrej Plenković, često borave ovdje, pa smo sigurni da tu nekako svim Hrvatima ovdje nekakvu sigurnost ulijeva. Međutim, drugi narodi u Bosni i Hercegovini to malo drugačije gledaju. Ne znam kako vi, na koji način vi to gledate. Pa ja to gledam jednostavno ovako, kako ste vi rekli. Dakle, i predsjednica Republike, gospođa Kolinda Grabar, i predsjednik vlade, gospodin Andrej Plenković, su definitivno jasni u onome što žele poručiti. Dakle, ono što sam rekao u početku, Hrvati su u Bosni i Hercegovini konstitutivan narod. Njihova domovina je Bosna i Hercegovina, njihova domovina je Hrvatska.
I mi jasno i po svom ustavu i po svim zakonima moramo biti na pomoći svom narodu, moramo skrbiti o njemu, ali prije svega ne samo zato što je to ustav ili zakon rekao, nego zato što smo mi doista jedan narod. Dakle, pripadnost narodu se ne mjeri ili ne prepoznaje kroz zemljopisne granice, nego po tome jesi li Hrvat ili nisi. I to je jedini razlog od čega su, dakle, i gospođa Kolinda i gospodin premijer Plenković često na ovim prostorima, želim na taj način dati i potporu, ali ne samo simboličnu, nego doista onu stvarnu, velim, između ostalog i na ovom putu gdje se sada Bosna i Hercegovina pomalo kroči prema kandidaturi za Europsku uniju i mi to želimo i hoćemo pomoći na svom narodu da to što lakše izgore, što bezbolnije, da ne prolazi sve one patnje pod navodnicima koje je prolazila Hrvatska. Mi se nadamo da će biti takva situacija, iako... Pa ja se isto nadam, ja se nadam. Vjerujem u to, u nešto moramo vjerovati, a ja želim u to vjerovati. Treba biti pozitivan u svakom slučaju. A evo, spomenuli ste stručno znanstveni skup u Neumu. Mm-hmm. Bili ste i vi, bila i predsjednica. Možete li nam prenijeti nekakve dojmove odatle? Kakvi su zaključci? Kakvi su dogovori interni? Da, bio sam na tom skupu, dakle, bio sam ovako iskreno na otvorenju tog skupa, jer morao sam se vratiti u Zagreb. Ali sama organizacija, sama razina skupa gdje je, dakle, bila predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, gdje je bio član predsjedništva iz reda Hrvatskog naroda, dakle gospodin Čović, iz čijeg ureda je cijeli skup organiziran, svi akademici i rektori svih sveučilišta, dakle iz Mostarskog i Zagrebačkog i Splitskog, dakle sve ono što se zove akademska zajednica, svi su bili tamo. I to je jedan snažan impuls, jedan snažan pokazatelj da svi žele isto. To je, dakle, Hrvati u Europi, Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju svoju dugu tradiciju, dakle, nisu pali s neba, nisu se jučer tu rodili, imaju svoj identitet i kao takvi želimo da i sutra budu apsolutno i formalno dio te unije. To je zaključak. Dakle, Hrvatska, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini želi prema Europi i na svaki mogući način to treba pomoći i to treba gurati. To je cijela zajednica. Dakle, suglasno u tome i to je najbolji pokazatelj, odnosno najbolja poruka. Kažu, ako nešto dovoljno jako želiš, onda će se to i ostvariti. Pa recimo da je tako. Ja se nadam da će to tako biti. A evo, i mene osobno, a i sigurno sam i gledatelje zanima, koje su to prednosti Europske unije? Koji benefiti ona može donijeti Bosni i Hercegovini, zemlji koju znamo koliko je propatila u ratu kojeg se svi evo nerado sjećamo? Pa gledajte, benefiti koje donosi Europska unija, dakle uopće euroatlantske integracije, dakle ne samo Europska unija, nego to je članstvo u NATO-u, dakle to je prije svega jedna sigurnost, jedno okružje, 500 milijuna ljudi, dakle ogromno tržište, ogroman potencijal, svim što Bosna i Hercegovina ima, dakle kao zemlja sa strašno puno potencijala, različitih od prirodnih, od vodnih resursa i svega drugog, ukoliko se to bude pravilno koristilo, pametno, dakle onako kako, što kažu, kako Bog zapovijeda, dakle to otvara najslučajne mogućnosti. S druge strane, biti u Europskoj uniji to znači poštovati nekakve regule, nekakve direktive od pravosudnih do različitih pravnih, dakle znači pravna sigurnost, znači sve ono što možda danas nije onako kako bi trebalo biti. Drugim riječima znači uvođenje reda, evo to možete recimo razgovarati s našim kolegama, s Hrvatima u Austriji, dakle postoji nekakav red u nekakvim procesima, u nekakvim djelatnostima i to je ono po meni što je najvažnije, da se znači točno zna zašto čovjek radi, na koji način radi, da zna sigurno da će dobiti plaću za onaj svoj posao koji radi i ove druge stvari velim koje otvaraju neslučajne mogućnosti, dakle ogromno tržište, povezivanje, dakle Europa bez granica, premda se granice pomalo zbog određene situacije i pojavljuju, ali dakle Europa bez granica, to znači dakle velike mogućnosti, pogotovo za mlade ljude, za sve one, dakle prijenos znanja, prijenos svega onog što je danas možda neki način skučeno, što je zatvoreno, pogotovo u zemlji koja ima probleme kakve ima Bosna i Hercegovina danas. Dakle, govorimo o političkim problemima. Bosni i Hercegovini definitivno taj red i treba. Slažem se. Nadamo se da će to doći do toga. Spomenuli ste projekte iz prošle godine. Mi smo već evo ušli, poprilično smo ušli u 2017. godinu. Koji su projekti ostvareni sada i, na primjer, evo, koji se planiraju do kraja ove 2017. godine? Pa evo, mogu kratko samo reći da smo sada u početku ove 2017. već završili projekat stipendiranja, dakle, mladih ljudi, studenata iz Bosne i Hercegovine, gdje smo dali stipendije za 400 studenata u Bosni i Hercegovini
koji studiraju u Bosni i Hercegovini i za 100 njih iz Bosne i Hercegovine koji studiraju u Hrvatskoj. Pokrenuli smo javni poziv, dakle poziv koji se odnosi na projekte koji imaju za cilj i očuvanje identiteta, dakle svega onog s čim se povezuje hrvatski narod, svega onog što će na neki način povezati ne samo Hrvatsku sa Hrvatima izvan Republike Hrvatske, nego i naše Hrvate iz različitih zemalja u kojima žive. Dakle, ono što se zove očuvanje identiteta, planiramo do polovine travnja pokrenuti veliki natječaj za Bosnu i Hercegovinu i to potrudit ćemo se da ovaj put natječaj bude dakle elektronski. Do sada je to otprilike bilo... O kojem natječaju se radi? Dakle, ovo natječaj koji za one, kako mi kažemo, strateške projekte koji imaju za cilj, dakle, u gospodarskom, kulturnom i obrazovnom smislu doista dignuti Bosnu i Hercegovinu prema onome što želimo, dakle, da bude zemlja prosperiteta, zemlja mladih ljudi koji ostaju. Dakle, taj natječaj će biti vrijedan negdje oko 23-24 miliona kuna. I mi ćemo ga pokrenuti velim u elektronskom obliku, jer dosta nam je više kamenog doba, ne znam, pošte i svih onih silnih papira. Pokušat ćemo dakle olakšati situaciju, život i sebi i onima koji će aplicirati. Iza toga bi pokrenuli jedan natječaj o nakladništvu kojeg nismo imali u proteklim godinama. Dakle, dati priliku onima koji žele nešto prenijeti, ostaviti, koji ne žele neće poučiti, dakle, izdavaštvu. I za toga ćemo još jednom ponoviti javni natječaj u 9. mjesecu. Dakle, opet vezano za naše Hrvate koji žive po cijelom svijetu, velim, u očuvanju identiteta. A paralelno s tim, dakle, ide natječaj koji se provodi kroz naša diplomatsko-konzularna tijela, dakle, za naše manjine i tako dalje, gdje će se putem naših veleposlanstva ostvariti natječaj koji će im pomoći da na neki način i pokažu i ostvare ono što se zove očuvanje i pokazivanje onoga što oni jesu. Još bih htio samo naglasiti da svi ti natječaji, dakle, sami po sebi nisu ono čime se ured primarno treba baviti. Dakle, to je jedna dodatna vrijednost, jedna pomoć svemu onome što se radi. A po meni ured bi trebao imati jednu doista stratešku zadaću, a to je ono što mi sad pokušavamo da je, dakle, one najbitnije stvari koje se tiču očuvanja identiteta, dakle, to je primarno i prvenstveno hrvatski jezik, staviti doista u funkciju, dakle, da on doista bude što lakši za one koji ga trebaju. Da skratim priču, dakle, osnovali smo kroz javni poziv Vijeća za učenje i poučavanje hrvatskog kao drugog, odnosno nasljednog jezika, gdje smo u suradnji sa svim sveučilištima, dakle Rijeka, Split, Osijek i Zagreb, obavili javni poziv gdje su nam se javili najbolji, dakle, hrvatski jezičari sa svih učilišta i oni koji nisu na sveučilištima, ali imaju ono što se zove poznavanje jezika, i to ćemo staviti kao odluku vlade gdje želimo, dakle, da to vijeće da smjernice na koji način, dakle, svi Hrvati koji jesu, ne znam, svugdje po svijetu, odnosno na koji način najbolje taj jezik sačuvati, kako ga prezentirati, odnosno kako ga prenijeti. Ne samo onima koji ga žele naučiti, nego i učiteljima na koji način znači prenijeti do onoga koga želi naučiti. Osim toga, potpisali smo jedan sporazum sa hrvatskim sveučilištem, a planiramo i s drugima, gdje želimo, dakle, pokrenuti jedan multidisciplinarni model, odnosno program studijski, kako bi upravo zainteresirali mlade ljude i iseljenike za studiranje u Hrvatskoj, kako bi s druge strane mladim ljudima koji žele otići iz Hrvatske ukazali na sve ono što ih na neki način čeka kad odu, jer nije baš sve onako kako se piše, čita i kako se gleda u odlasku, odnosno u traženju posla negdje drugdje. S tim da bi to ostvarili, moramo zajedno u suradnji, dakle, s Ministarstvom znanosti i sa svim rektorima i sveučilištima poraditi i na promjeni Zakona o obrazovanju, gdje moramo dobiti sigurne i čvrste kvote za one koji žele, dakle, za naše Hrvate koji žele doći sutra u Hrvatsku, kako bi im doista omogućili i pokazali da Hrvatska ima i uvjete i potencijale koji ih mogu zainteresirati da sutra studiraju ovdje, ako Bog da, onda samim tim da požele i ostati. Evo, priča o iseljavanju mladih je popularna, ajmo reći, danas, da, nažalost, i u Bosni i u Hrvatskoj. Kakva je situacija sada u Hrvatskoj? Koji je broj? Da li se ljudi vraćaju možda? A gledajte, teško je sad govoriti o broju, ono, statistike govore o velikim brojima, dakle o
puno mladih ljudi koji se iseljavaju, koji odlaze, neki, najveći dio njih odlazi tražiti posao, dakle traži nešto što ćemo se zvati egzistencija sutra, ako Bog da. Neki odlaze i zbog izazova, neki odlaze i imaju posao, ali žele možda nešto drugo, drugačije. Isto tako velim, ne u tolikom broju, dakle u puno manjem, dolaze ljudi u Hrvatsku, vraćaju se, žele naučiti jezik, žele ostvariti ovdje nekakvu karijeru, žele ovdje svoju neku kreaciju napraviti. Nažalost, o tome se piše puno manje, ali mislim da nije nebitno, da pače, mislim da o tome treba govoriti, dakle treba govoriti o tim mladim ljudima koji vide Hrvatsku kao zemlju nekakvog svog budućeg života, kao nekakav okvir u kojem mogu ostvariti sve ono što misle da su u stanju napraviti. A ono što je najvažnije, dakle, to su ti gospodarski iskoraci, dakle, ostvarenje onih potencijala koje po stoti put ponavljam, Hrvatska definitivno ima. Dakle, moji su roditelji nekad došli iz Hercegovine u Slavoniju upravo je toga da prežive danas, da neke zemlje imaju Slavoniju ovako kako mi imamo, dakle, sa svim onim potencijalima, pitaj Boga što bi od nje napravili. I upravo zbog toga je i pokrenut projekt Slavonija koji je pokrenuo premijer zajedno sa našim ministrima, dakle, sa svim koji mogu nešto o tome reći kako bi pokrenio i potaknuo sve ono što Slavonija ima i na taj način zadržao mlade ljude i kroz školovanje i kroz poticaje i kroz sve ono što se zove, ne znam, ruralni razvoj, mogućnosti da ih ostavi tamo, dakle na tim područjima kako bi tamo živjeli i doista, ja vjerujem, ostvarili ono sve što misle da mogu jer to doista, ti potencijali postoje. Samo treba dobro upravljati s njima i treba ih na neki način prepoznati i iskoristiti onako kako Bog zapovedao. Kako kažu, tko želi posao i naći će ga, sigurno sam da posla u Hrvatskoj ima. Pa ima, ima, sigurno da ima, možda ne onako kako bi ljudi željeli, ali to je već ono pitanje i strpljenja i ne znam, i mogućnosti i ne znam čega sve, ali da se svi zajedno moramo potruditi, da to učinimo, dakle da stvorimo te okvire u kojima će svako moći, znači ne možda posao kakav želi, ali da će moći pronaći kakvu egzistenciju koja će mu osigurati dostojan život, siguran sam da to smo u stanju. Evo, dotaknuli smo se svih tema, uvezali smo nekakvu pozitivnu priču. Dali ste nam vjeru, dali ste nam pozitivu. Nadam se. Iz Bosne i Hercegovine, a sigurna sam i svim ostalim Hrvatima u drugim zemljama. Nadam se, ako i jesam, drago mi. Meni drago da ste ovdje. I meni. I nadam se da ćete ponovno nam doći. Biće mi zadovoljstvo. Eto, hvala vam još jednom što ste nam došli. Pozdravite nam sve u Republici Hrvatskoj, dođite nam češće u posjete. Biće mi drago. I vas ovdje rado dočekamo. Biće mi drago i zahvaljujem na pozivu. Pozdravljam sve one koji nas gledaju i dapače sve naše prijatelje, sve Hrvate u Bosni i Hrvatice, naravno u Bosni i Hercegovini. I kad god dođem u Bosnu i Hercegovini, ja sam došao kući, tako da čovjek kući se rado vraća uvijek i ja ću tu biti čest gost. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Dragi gledatelji, bilo je to sve u emisiji Pravedno. Hvala vam što ste bili večeras s nama. Sa nama je bio gospodin Zvonko Milas, a mi se vidimo i sljedeći put. Do tada, laku noć.